Sistem e-nabavke je portal namijenjen za objavu svih obavještenja o nabavci, dodjeli ugovora, poništenju postupaka javnih nabavki, te drugih obavještenja predviđenih Zakonom o javnim nabavkama, koji je obavezan za sve institucije vlasti na svim upravnim nivoima, javna preduzeća, javne ustanove i asocijacije. Pušten je u rad krajem 2014. godine, od danas su svi podaci na ovom portalu dostupni cijeloj javnosti. Zašto je to bitno? To je bitno zato što će se sada vidjeti dodjele svih ugovora koji proizilaze iz postupaka javnih nabavki bit će dostupni na otvorenom dijelu portala. Ovaj sistem trenutno koristi 2420 obveznika primjene Zakona o javnim nabavkama, odnosno ugovornih organa, te 7680 domaćih i više od 1000 inostranih ponuđača koji učestvuju u postupcima javnih nabavki. Prošle godine u sistemu javnih nabavki počela je sa radom e-aukcija, koja je uveliko promijenila sistem rada i tendersku proceduru. U prosjeku se dnevno kroz sistem provede 10 e-aukcija, a samo u ovoj godini održano ih je 2210. Ova aplikacija radi u korist organa javne uprave, što se u konačnici odražava i na sam budžet institucija. Da nije bilo e-aukcije, mi smo kroz analizu koja je urađena, znači za period ovih 10 mjeseci, napravljene su uštede skoro 7 miliona maraka. U ovoj godini objavljeno je više od 35.000 obavještenja na portalu, od čega je više od 19.200 obavještenja o nabavci i 7.420 obavještenja o dodjeli ugovora, te dodatnih 1.883 godišnja obavještenja za neprioritetne usluge. Dnevno se na portalu objavi od 100 do 150 različitih obavještenja. Baš kao i javne nabavke i aukcija će od sada biti vidljiva za javnost, a to znači u konačnici da će sve u šta javne institucije namjeravaju investirati, šta žele kupiti, izgraditi ili napraviti, s kim će surađivati, koliko će platiti i ko će biti izvođači radova, sada će biti vidljivo svakom građaninu. Pa je zanadati se da bi u konačnici mogli znati za šta ide javni novac, odnosno novac BH građana.